Isusova i Vaša Majka. Svećenici meni posvećeni, moji sinovi, evo zašto sam vam potrebna, da biste postali savršeni tješitelji mog Sina Isusa. U času kad sam osvijena s svjetlom duha izrekla svoj da gospodinovoj volji, očeva riječ, druga osoba presvetog trojstva, sišla je u moje prečisto krilo, očekujući moju majčinsku suradnju da bi od mene primila svoju ljudsku narav i tako mogla postati čovjekom u božanskoj osobi mog sina Isusa. Vidite li kako se je Bog potpuno oslonio na to svoje ljudsko stvorenje? Razlog tome treba tražiti u tajni Božje ljubavi. Tako duboka svijest što sam je imala o svoje malenosti i siromaštvu, kao i moja potpuna pripravnost da vršim volju u gospodinovu, potakli su Boga da se prigne k meni. Mnoge druge putove Bog mogao izabrati da bi došao k vama, ali je htio izabrati moj put. Zato je sada vama nužno potreban ovaj put da biste došli k Bogu. Prva stvar, sinovi, koju od vas tražim jest vaš bezuvjetni da, a njega vi izgovarate posvetom mom bezgrešnom srcu. Zatim od vas tražim da se osnovite na mene s najpotpunijim povjerenjem i s najvećim predanjem. Vaše da i vaša puna raspoloživost omogućit će vašoj majci da djeluje. Kao što sam s tolikom ljubavlju oblikoval ljudsku narav riječi, tako ću i u vama, sinci, oblikovati lik koji će sve više odgovarati planu što ga otac ima sa svakim od vas. Boži plan za svakoga od vas, predragi moji sinovi, jest da budete svećenici po Isusovu srcu. Bože sam majka jer sam bila odabrana da Boga donesem ljudima. Vaša sam majka jer imam zadatak da Bogu dovedem ljude koje je moj sin otkupio i koje je sve meni povjerio. Ja sam stoga prava isusova majka i prava vaša majka. U ovaj dan kad cijeli raj kliče od radosti, promatrajući tajnu utjelovljenja riječi, Radujte se i vi gledajući na tajnu ljubavi vaše majke. Nije svima dano shvatiti tu tajnu ljubavi, to je dano samo onima koji su čista srca, koji su jednostavni, maleni i siromašni.